Hvala predsjedavajući, poštovane kolegice i kolege zastupnice i zastupnici, poštovani predstavnici ministarstva. Pred nama su bile izmjene Zakona o nadzoru državne granice kojima se hrvatsko zakonodavstvo u biti usklađuje sa izmjenama Schengenskih zakonika, odnosno Uredbom Europske unije 2024/1717. Riječ je o zakonu koji djelovao je tehnički, ali u stvarnosti ipak zadire u vrlo osjetljiva pitanja po jedan slobode kretanja, sigurnosti, ali i odnosa između nacionalnih ovlasti i europskog pravnog okvira. Ono što treba jasno istaknuti je da sigurnost i sloboda nisu u suprotnosti. One se jednostavno moraju nadopunjavati. Ovim zakonom Hrvatska usklađuje svoj pravni okvir s europskim pravilima i dobiva alate za reagiranje u izvanrednim okolnostima. Ponavljam, riječ je o izvanrednim, neredovnim okolnostima. To je razumljivo, to je svakako potrebno i to treba podržati. Ali istodobno moramo jasno poručiti da se sloboda kretanja i otvorene granice ne smiju relativizirati, privremene mjere moraju ostati privremene, a iznimke ne smiju postati pravilo. Ostaje nekoliko pitanja koje je važno istaknuti, a to je kako će Vlada osigurati da se privremeno ponovno uvođenje nadzora nad unutarnjim granicama doista koristi samo kao krajnja mjera, a ne kao neko rutinsko rješenje. Zatim, na koji način će Sabor se informirati i uključiti u nadzor nad odlukama o zatvaranju graničnih prijelaza i ograničavanju njihovog radnog vremena. Treće, kako će se u praksi osigurati transparentnost prema građanima i pograničnim zajednicama koje izravno osjećaju posljedice ovih odluka. Tu smo vidjeli primjere zastupnika koji žive u pograničnim područjima, pogotovo zastupnice Radolović koja je istaknula da hrvatska diplomacija ne radi dovoljno po pitanju granica koja talijanska i slovenska strana zatvaraju bez nekog načela reciprociteta, a u konačnici s time se ugrožavaju i sloboda kretanja naših ljudi koji ili rade ili studiraju u njihovim zemljama ili su tamo na nekom liječenju ili su čisto turistički tamo. I četvrto, postoji li jasni kriteriji za primjenu alternativnih mjera prije ponovnog uvođenja građanskog nadzora? Ono što treba zaključno reći da ove izmjene mogu pridonijeti jasnijem i predvidljivijem okviru za postupanje u izvanrednim situacijama, ali njihova primjena mora ostati u skladu s temeljnim vrijednostima u prvom redu Schengena, a onda i Europske unije i europskog pravnog okvira. Hvala.